s vama u boju. Borite se, predagi sinovi apostoli moji, u ova vaša posljednja vremena. Ovo je čas moje bitke, ovo je čas moje velike pobjede. S vama u boju su i gospodinovi anđeli koji na moju zapovjed vrše zadatak koji sam im povjerila. Svi nebeski duhovi su svjetlosna i moćna bića i nalaze se tako blizu Boga, te ga ljube, služe mu, brane ga i slave. U svjetlu presvetog trojstva oni vide sve opasne i podle zasjede, namještane posljednim duhovima koji se bore proti Boga i njegove kraljevske vlasti. Ovo je jedna strašna bitka koja se odvija iznad svega na nivou duhova, dobri proti loši, anđeli protiv demona. I vi ste upleteni u ovu velikom bitku i zbog toga se uvijek morate povjeravati njihovoj sigurnoj zaštiti i molitvom često zazivat njihovu silnu pomoć. Svi nebeski duhovi poznaju moju nakanu, znaju čas moje pobjede, vide kako je napad pakla u ovim vašim vremenima postao snažan, stalan i sveopći. Sotona je uspio učvrstiti svoju vlast u svijetu i već se osjeća sigurnim pobjednikom, ali blizu je čas njegovog velikog i konačnog poraza. Zato je borba sve oštrija i zato ste vi zajedno s gospodinovim anđelima pozvani u boj. Demonsko oružje, oružje zla, grijeha, mržnje, nečistoće, oholosti i bune proti Boga. Oružje nebeski duhova koji su uz vas u boju oružje dobra, božanske milosti, ljubavi, čistoće, poniznosti i poučive pokornosti volji gospodinovoj. Nebeski duhovi imaju zadaću da vas jačaju, da vam liječe rane, da vas brane od zamki mog protivnika, da vas štite od zla i da vas vode svjetlim putem moje volje. Arkanđeo Gabriel bio od Boga poslan da primi da, vaše nebeske majke. Danas mu je zadatak da primi vaše da, volji oca. On vas jača i podupire, vodi vas na put hrabrosti i herojskog svjedočenja za Isusa i njegovo evanđelje. Arkanđeo Rafael krepi vašu slabost, izljeva melem na svaku vašu ljutu ranu i oslobađa vas tereta umora i malodušnosti, kako biste mogli nastaviti bitku sa štitom vjere i oklopom ljubavi i svetosti. Arkanđeo Mihajl vas brani od svih strašnih napada Sotone, koji se posebno okomio na vas, koji ste dio moje čete i koji poslušno puštate da vas vodi vaša nebeska voditeljica koliko bi samo puta bili žrtve sotonijih napada da Arkanđeo Mihajl nije posredovao za vašu obranu i zaštitu. Zazivajte ga često tako djelotvornom molitvom egzorcizma protiv Sotone i pobunjenih anđela, jer on vas vodi u ovom boju tako da svaki od vas može izvršiti zadatak kojemu je nebeska majka povjerila. Zato se sjedinite u srdačnom i bratskom jedinstvu života – molitve i djelovanja sa svim nebeskim duhovima koji se s vama zalažu u boju iste bitke i pripremaju velike božje pobjede u slanom Kristovom kraljestvu koje će vam doći zajedno s trijumfom mog bezgrešnog srca u svijetu